Imam 50 godina. Moramo stvari razgovarati na taj način. Neću ja okrenuti temu. Ja imam 50 godina. Od toga imam 32 godine radnog staža u visokom biznisu. I tvrtke koje god sam ja vodio i koje god ja dodirnem, pretvaram u zlato, uključujući i nogometni klub Dinamo. I uvjeravam vas da su Dinamo i Hrvatski nogometni savez danas dvije od pet najuglednijih tvrtki u Republici Hrvatskoj. Da, Bero Jeliniću, da, Bero Jeliniću, jer smo puni ko brod u ovoj teškoj ekonomskoj situaciji gdje dnevno 225 ljudi ostaje bez posla, gdje ljudi rade, a ne primaju plaće, gdje ljudi isporučuju robe. Ja bih sad volio, samo trenutak, ja bih volio, dakle, u ovoj emisiji imamo četiri gosta, pola emisije je prošla, idemo korak dalje, gospodine Srebriću, samo trenutak. Čuo sam ja da vi jedan drugome u redakciji pušite ispod stola svaki dan. Nemojte na taj način komunicirati, molim vas. To sam ja čuo.